apsolutno zaslužen otkaz. Kratko i jasno. Prvo, šokiran sam. Doslovno sam šokiran da sam se ujutro probudio, sjeo pred kompjuter i vidio da je HNS toliko brzo napravio nešto dobro. Svaka čast. Svaka čast kako su ovo ishandlali. I konstantno serem, stalo nešto serem po njima, ali kad nešto dobro naprave, treba reći. A ovo su fenomenalno odradili. Jer kakva sramota, ljudi moji, je ovo bila. D Doslovno dno dna izbornik mlade hrvatske reprezentacije kaže da će navijat za strani klub protiv hrvatskog kluba u europskom natjecanju. I taj momentalni otkaz je trebao dobit, ali ne samo zato što je rekao ovo. Jer svako od nas pogriješi, svako od nas ima pravo na pogrešku i svako od nas je kad tad u životu ispalio neku totalnu fucking glupost koja nema veze sa mozgom. Svako od nas je barem jednom rekao nešto prije nego je dobro razmislio i dobro promislio to što će izaći iz njegovih usta. Ali onda ako si već reko glupost, ako si dovoljno skrušen, ako se ispričaš, onda će ti se vrlo vjerojatno i oprostiti. Eno fantastičan primjer Sose od prije godinu dvije, koji je na kraju rekao da je isponaivan, ispričao se i sad je sve okay. Igra za reprezentaciju i ljudi ga podržavaju. A Jarni je odradio teški double down i rekao ne vidim razloga za ljutnju. Ne znam, kaže, ko bi mi mogao zamjeriti ja sam hajdukovac u srcu. Pa doslovno je nevjerojatno koliko ovdje mržnje zapravo postoji. I pošto znam sigurno, uvjeren sam da već par hajdukovaca u ovom trenu piše komentar ispod videa nešto u stilu ko jebe dinamo, da bog da propali i slične stvari, Zamislite samo, vi koji to pišete i koji to mislite u ovom trenutku, zamislite samo da je situacija obrnuta. Evo recimo da Ognjen Vukojević, koji je isto tako trenutno izbornik mlade reprezentacije i koji je igro za Dinamo, kaže da navija za neki random klub protiv Hajduka u kvalifikacijama za Europu. I ajmo čak onda otići dalje, kad već pričamo o hipotetskim stvarima, da se kasnije primijeti da Vukojević ne preferira pozvati igrače Hajduka u reprezentaciju, iako igraju odlično, nego zove lošije Dinamovi igrače. Jer Ipak je on dinamovac u srcu. Pa nasto bi apsolutni kaos u Dalmaciji i tražili bi se glave da padaju. Dobro je Petković rekao, klaun. Klasični klaun koji očito nema nikakvog obraza i ni trunke kritičkog razmišljanja u glavi. I čisto da razjasnim ovdje jednu stvar prije nego ovo sve ode predaleko i prije nego se nešto možda izvuče iz konteksta. Naravno da razumijem da neko od vas ne navija za drugi klub, pa makar on igro i u Europi. Razumijem ako Hajdukovci danas neće navijat za Dinamo. Razumijem i ako neće biti ni malo sretni ako Dinamo recimo ode što dalje. Razumio bi i obratnu situaciju. Ja to osobno možda ne podržavam, ali definitivno razumijem i poštojem vaše mišljenje i poštojem to što je drugačije mišljenje od mojeg. I naravno da ga možete vi imat. Ali, Čisto da ponovim, razumijem da to radi neko od vas, da to radi neko od nas, iz puka, mi obični smrtnici da to radimo i da imamo takva mišljenja. Ne aktualni fucking izborni hrvatske reprezentacije koji mora biti nepristran uvijek, brate, u ovakvim situacijama. Možda bi malo bolje trebao objasniti zašto razumijem. Razumijem iz razloga jer ne volimo mi svi iste stvari ne zanimaju nas sve iste stvari nekog zanima samo njegov klub i ne vidi ni prsta dalje od toga i to je okej okay, ali ne podržavam isključivo iz razloga jer ja osobno mislim da smo mi Pre mali i prejadni da bi imali mjesta za mržnju. Kad sam ja prije 20 godina išao u osnovnu školu, učili smo da nas ima 4,5 miliona, čak se sjećam 4,7 miliona da nas ima u Hrvatskoj. A sad 20 godina kasnije nas nema ni 4 miliona. Sve manje nas ima, a mi sve više mrzimo. A to što sam rekao da smo prejadni, mislim isključivo nogometno. Pogledajte nam europski koeficijent već godinama očajan je već godinama. U Europi postoji samo i isključivo Dinamo. Uz kratke, sitne, jako sitne bljeskove rijeke koje je nekad znala stizat par puta možda do skupina kupa u Europa Lige ili čega već. Hajduk nije u Europi bio još od kad sam u osnovnoj učio ovo da nas ima 4,5 miliona a Osijek Boga mi ga nema na mapi. Nemamo ljudi mi taj komfor da svojima želimo zlo. Trebamo mi još puno puno graha jest da bi bili dovoljno veliki i da bi mogli birat kog ćemo to podržavati. Jaki hrvatski klubovi u Europi znači jaku hrvatsku ligu. Jaka hrvatska liga znači jake hrvatske igrače u seniorima. Jaki hrvatski igrači u seniorima znači jake hrvatske igrače u mlađim kategorijama. A to onda sve zajedno Znači dobar smjer hrvatskog nogometa Pa onda kad budemo dovoljno veliki Pa naš neki klub osvoji Europski trofej Ili Hrvatska osvoji zlato na velikom natjecanju Onda se možemo svi zajedno mrzit Iako tek onda Bi se svi zajedno trebali Najviše i volit Jako je lako htjet nekom drugom zlo I jako je lako Bit bolji od nekog Kom ide jako loše I isto tako puno je teže biti bolji od nekog koji je odličan. Ali to puno više vrijedi. Pa puno je ljepše natarupati Barcelonu 5-0 nego dat pet komada Brudešu. Svi mi trebamo težiti da postanemo bolji. Ali ne zato što su drugi postali očajni, nego zato što smo mi postali bolji od najboljeg. A sad moram skočit na jednu totalno drugu stvar, jer svi već godinama pišu o tapirovom prokledstvu. Svi se sprdaju sa mnom, svi upiru prst u mene, brati, kad god se nešto loše dogodi... A... Tapir je kriv. Bio to klub, bili to igrači, uvijek sam fucking ja kriv. Ali, Kane. Brate, Kane, kakvo prokletstvo. U tebi postoji... To sam Bog ne zna. Zamisli otići iz Tottenhema nakon 14 godina da bi napokon osvojio trofej. I što je najgore, odabereš doslovno možda i najbolji klub na svijetu zato, odabereš klub koji je u zadnjih 10 godina osvojio svih 10 naslova, osvojio par puta kupove, pa čak i osvojio i e Ligu prvaka prije par godina. I takva veličina kluba. Unatoč tom što je najgore od svega, unatoč tom što si ti imao 36 fucking kontribucija u 28 tekmi, je na putu da ne napravi apsolutno ništa. Zadnji put kad je Bayern osvojio ništa, mislim da je bila sezona 2012. Bili su drugi u Bundesligi, izgubili su u finalu Kupa, izgubili su u finalu Lige Prvaka. Znači, sve su skoro osvojili. A sad su na dobrom putu da bude još i gore. Jer i skupa su davno sramotno davno i sramotno ispali Leverkusen ih je prošlo kolo krvoločno brate našamaro i sad zaostaju pet bodova za njima i jučer ih je lacio maznio u ligi prvaka nisu imali nisu imali niti jedan šut u okvir gola Milo moje zlato, ovdje nešto ide u totalno krivom smjeru. A taman je još i učer izašla priča da se Tuhel ponudio Barceloni. Što je vjerujem klasično sranje od priče, ali kako bi bilo zanimljivo, brate, da on ode u Barcelonu, a da Čavi ode u Bayern i da se svičaju. Ili da se Tuhel vrati u Chelsea. Koji kaos, brate, od kluba. I Mourinho ode u Barcelonu! A što se tiče Leverkusena, tipovi su doslovni bolesnici. Ovo što sam pričao za 10 godina dominacije Bayerna. Svi smo mislili, ako će ih neko srušiti, da će to biti Dortmund. I to na jedva. Ali ovo, kako Leverkusen, kad pogledaš kako trenutno rastura, to je nevjerojatno. To je brutalno dominantno do granice nepristojnosti, brate, prema ostalim timovima. 31 tekma bez poraza za redom u svim natjecanjima sa 27 pobjeda. Al pazi, daleko najluđe od svega 31 tekma od tog 15 15, 15 brate clean sheetova i samo 18 primljenih golova. Znači, to je prije svega neodrživo. Ne možeš zauvijek ovako igrati jer je ovo doslovno fucking bolest. To je plus 75% gol razlika u svim naticanjima jer ti brate daješ tri gola po tekmi u prosjeku a ne primaš niti jedan u prosjeku primaš 0.5 više nego jedan u prosjeku to je klub koji nikad nije osvojio Bundesligu, a sad izgleda kao da se mora dogoditi čudo da ju ne osvoje. I onda, na daleko najluđu vijest koju ćete čut ovog tjedna, a vrlo vjerojatno boga mi i mjeseca. Quincy Promes je osuđen na šest godina zatvora zbog švercanja kokaina i to nije šverca ono malo kokaina, nije u džepu prednjo malo kokaina za jedan šmrk za osobne potrebe ne brate uh, uhvatili su ga za 1350 kg preko tonu čisto da se zna preko tonu pa kakva je ovo breaking bad situacija u koju su se uplao jeseli fucking normalan i ovo je tek 1350 pronađenih Ko zna koliko je kila bilo Trenutno se tip skriva u Rusiji Koja ga vrlo vjerojatno neće ni izručiti Nizozemskoj u kojoj je osuđen Što znači da će cijeli život morat provesti u Rusiji Jer čim pređe granicu To je lagani doviđorno brate. I znam da Znam šta je većina ljudi pomislila Kakav kretan Šta mu je ovo trebalo Jer pazi stvarno kad pogledaš, on je igrao 50 tekmi za repku, igrao je za Ajax, znači radio je, brate, ono o čemu cijeli svijet sanja, svi deseci tisuća ljudi koji će pogledat ovaj video, svi sanjaju o tom što ima Quincy. I svejedno, brate, svejedno se upleo u sranja. I što je najgore od svega kad zapravo pogledaš, jer ovo je njemu bio biznis, biznis mu je bio da zaradi lovu, brate, imaš sa nogometom lovu koja ti, ono, ne, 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 treba ti do kraja života više centi ne treba. Ni tebi, ni tvoji djeci, vjerojatno ni tvojim unucima, Brate, ako ćete živit normalnim životom. I svijedno, ću još jednom reći, si se uple u sranja. A znate šta? Vrlo je lako uplest se u sranja ako si totalni kreten. I čak možda da ne jedem i na ovu stranu vrijeđanja. Vrlo je lako upast i uplest se u sranja ako si neuk iako si odrasto u lošem okruženju. Što nije rijetkost, apsolutno ga ne opravdavam jer očito da je smeće od čovjeka, ali samo vama želim skreniti pažnju na to da uvijek morate briniti o sebi i o svojim bližnjima. Pa ja sam recimo iz kvarta koji je na lošem glasu. I vjerujte mi, ne tako malo. Broj mojih ili prijatelja ili poznanika iz djetinstva je bio katad uključen u ovakve stvari. Od dilanja droge do bog zna kakvih sve stvari sa strane. Jasno koliko ja bar znam, nisu to bile cifre od to ne kokaina i nema toliko u mom gradu, ali bile su dosta ozbiljne stvari zbog kojeg su neki završavali i u zatvorima. Zato vam i kažem, Jako lako je otići u krivom smjeru ako se ne brine o sebi, ako se ako ne radiš na sebi, ako se ne pokušavaš aktivno unaprijediti, poboljšati kao osoba, jako je lako krivo skreniti. Džabeti igranje za reprezentaciju, džabeti svi novci ako si totalni fakin kreten koji ne brine ni o sebi ni o drugima. Zato još jednom ću reći pazite na sebe. Pazite na svoje prijatelje, pazite na svoju obitelj. To je to ljudi moji za danas, bilo je kaotično broski, ali ovdje stajemo. ozdrnite mi brutalni i vidimo se sljedeći put. Pozdrav!